Rat u našoj zemlji još nije prestao, nego se i dalje vodi, ali na drugačiji način. Poručeno je sa zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Zbog toga su domaćoj javnosti i međunarodnoj zajednici uputili apel u kojem pozivaju na mir, jednakost i pravednost. Posebno su pozvali BiH vlasti da prognanima omoguće povratak u svoje krajeve. Krajnje je vrijeme da najodgovorniji politički dužnosnici u ovoj zemlji domaći i međunarodni prijeđu s riječi na djela i omoguće svima kojih se to tiče održivi povratak, stoji u apelu biskupa. O presudi Sedić-Finci govore svi, naglasio je biskup Komarica, a o nepravdi prema jednom konstitutivnom narodu kojeg nema u jednoj polovici zemlje gotovo nitko. Meni govore međunarodni predstavnici politički, iako ja nisam političar, niti želim zamijeniti političara. Ne valja, biskupe, neće biti dobro za Bosnu, bez Hrvata neće biti Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina mora puknuti. Puknuti na fatalnu opasnost susjedne, prvo redno susjedne Hrvatske, ali ništa manje i na susjedne Srbije i Crne Gore. Dodao je Komarica da upravo međunarodna zajednica drži sve konce u rukama i uporno želi održati nestabilnost na našim prostorima, vođeni time što gore, to bolje. Nemoguće da mi imamo najnesposobnije političare. A ja sam govorio međunarodnim predstavnicama, vi dobro znate da vi glavnu riječ ovdje vodite. I onda sam pitao i u Briselu, pitao sam i u Washingtonu, zašto ste poslali najnesposobnije svoje predstavnike u Bosnu, dovoljno su dobri samo za vas. Nismo toliko glupi koliko nas držite. Učinkovitost svake zajednice ovisi o konstruktivnim pojedincima i njihove posvećenosti, zaključili su biskupi. Zato potiču naroda u okviru svojih nadležnosti i mogućnosti doprinesu ozdravljenju i boljitku bosansko-hercegovačkog društva.